Pišem ti, Gospo, noću, pod zvijezdama, sa Grahovca. U času kad treba da dođe smrt njima ili nama. Noć je mjesečna, bojište od srebra. Malen sam i onako, pa velim, treba ratnik nešto lijepo da osjeti. Jedna se zvijezda na dvoje podijeli. Znači li to, Gospo, da će umrijeti? Pogledaš li, gospodarice, iz svoje sobe, Grahovac je ispod sjevernjače, pa malo k moru. I nigdje noćas ptice tako dobre da me posluša i nađete u dvoru. Vojske su ko dva mora, al pomamna. Iz gore gledam čadorje, svileno i hatove. Čini mi se, Gospo, da noćas u nama konači divno carstvo krenulo u svatove. Satirat ćemo jedni druge po Čemernu polju. Tu sliku ne unosi u šare tvog veza. Trenutak je, Gospo, kad sabljina volje ostaje glava i raba, tvoga i kneza. U sedlu vezirskom usnih ko najavi, brodovlje ono tvoje i grad Triješće, gdje Flora osta bonome radu u glavi igrajući svu noć, između njega i svijeće. Tršćanko moja i knjeginjo samotna, mjesec brđanin digne li te iz sna? I on je sa Grahovca. Pa kontam, možete uplašit ta slika nebesna. Ako si još sama i budna u ložnici, odaberi brdo iza kojeg ti se čini da sam noćas tamo, da na ledenici držim desnu ruku do lakta u mjesečini. Od čudne sam boljke grdno nakažen, muči me i ovdje, kroz prsi mi bije, da li je tačno, Gospo, ili me srce laže, da te noćas ljubi konzul iz Francije. Dohodim ti s vojskom što mi je ostala, nosim bijelu pticu tebi za kočiju. Oprosti mi, Gospo, možda nijesi znala, Grahovac je krvav zbog tvojih očiju.